Stres. Svakodnevni stres. U mojem predavanju o stresu govorim baš o tome kako prevenirati da do ovoga što ste sada vidjeli ne dođe ili ako već dođe kako ga brzo, brzo umanjiti tako da vam ne narušava psihičko a time i fizičko zdravlje kroz sate a nekada čak i dane nit vodilja mog, mojeg predavanja o stresu su dvije rečenice i dva pitanja danas ću ih vrlo kratko objasniti i ako dobro i pozorno slušate može vam biti jako jako lakše i život vam može biti puno puno bolji krenimo da ne duljimo. Prva je stresori uzročnici stresa ne postoje. Postoje situacije, vaša percepcija i vaša reakcija na njih. Što bi značilo? Da svakodnevni stresori ne postoje, jer ako gužva u prometu što je generalni stresor, ako ja nađem nekoliko ljudi, a ima ih sad već puno, kojima gužva nije stres, mi ne možemo generalizirati gužvu kao stresora. Ono što možemo generalizirati stres je kad nam voljena osoba, ne daj Bože, bude bolesna ili nešto gore. Tada je svakoj osobi to jedna vrsta stresa. Gužva u prometu ne, znači stresori svakodnevni ne postoje, postoje situacije, naša percepcija i naša reakcija na njih. što se nadovezuje na drugu rečenicu koja glasi mi smo sami odgovorni za to kako se osjećamo. Jer u većini slučajeva kada govorimo o svakodnevnim stresovima imamo izbor kako ćemo percipirati to što nam se događa kako ćemo reagirati na to a posljedica toga je kako ćemo se osjećati znači ta gužva kada vidite da, da ćete upast u gužvu stanite promislite se promislite ne promislite se promislite i idemo sad na ona dva pitanja pitajte se prvo pitanje da li je gužva vrijedna mojeg zdravlja. Da li je ta situacija vrijedna mojeg zdravlja? Jer da opet idemo na onu postoje one već smo ih rekli koje su vrijedne vašeg zdravlja. I za njih moramo ostati dovoljno zdravi, dovoljno jaki i dovoljno čvrsti da se možemo nositi sebe i ili nekog drugog i da se možemo boriti kroz x y vremena koliko će to trajati. Nemojte se uništiti na glupostima. Znači, pitajte se, kada vidite gužvu, vozite se čistom cestom i vidite gužvu. Pitajte se, stani, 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 da li ova gužva vrijedi moga zdravlja? Vrlo vjerojatno odgovor je ne. I drugo pitanje kako mogu pametnije da sačuvam sebe. I onda ćete, recimo, prihvatiti da je gužva u Zagrebu od 7 do 9 ujutro, a vi ste u pola 8 baš došli da će uvijek biti gužva radnim danima i prihvatite to da sad nemate izbora. Pa kako možete pametnije? Javite ako stvarno morate doći točno da ćete malo kasniti jer je gužva, više ne možete. Pustite si neku pjesmu, ja se educiram preko podcasta, slušam, pustim si podcast, i to je to, doći ću dvije, tri, četiri, pet minuta kasnije, a u tom cijelom procesu ću sačuvati sebe, jer vjerujte mi, nikad se nije dogodilo da je neko u autu psovao, ljutio se, uništavao sebe i da zbog toga što je on bio ljut, svi drugi auti su rekli a čekaj ljuci, mak, maknut ćemo se mi da ti možeš doći na, na, na vrijeme. Kasnit ovako i onako, ako ste već upali u, u gužvu na vama je da birate da li ćete doći u isto vrijeme na odredište zdraviji ili uništeniji to je to nadam se da sam vam pomogao predavanje je malo opširnije naravno ali ovo je nit vodilja kojom se vodite i ako ćete polako krenuti raditi tako bit će vam život lakši jer što se mene tiče i mojih primjera preko mucanja, preko bulinga, preko posla, preko teških situacija životnih, najbolji način za prevenciju i kontrolu i taj stres management, kako to zovu, su biheviralne promjene, odnosno promjene koje vi možete napraviti u vašim životima, bilo da su to funkcionalne promjene neke ili promjene u glavi. U vašem pristupu, rješavanju i reakciji na određeni događaj. Ponavljam, nisam psiholog niti psihijatar. Ovo je svakodnevni stresovi, ne traume i ne, ne nešto teže. Svakodnevni stresovi koji nam se događaju. Nadam se da ćete biti mirni. Zahvaljujem što ste odvojili vrijeme da me poslušate i asistenticu. Budite mi zdravi i sretni sa što manje stresa i ako vam bilo kako mogu pomoći, javite mi se. Mail je dario.mys.com ili HR. Pišem vam sve u, u opisu videa. Bok!